U pomoći Ukrajini su od prvog dana kada je vlada stala i materijalno, tehnički, politički na jasnu pravu stranu povijesti pomoći Ukrajini su bile klasificirane, nismo komunicirali javnost. Komunicirao je predsjednik vlade u nekoliko navrata i rekao je otvoreno što će Hrvatska dobiti u zamjenu, na što računa. Komunicirao je vrhovni zapovjednik kad helikopteri koji se sad već pripremaju za isporuku kreću put Ukrajine. Dakle, ja kao ministar obrane koji ide s odlukom u vladu znam da je klasificirana jednička inicijativa. Hoće li Hrvatska moći, odnosno čime će Hrvatska nadomjestiti svoje potrebe u Hrvatskom ratnom zrakoplovstvu? Svi znamo za što se koriste ti helikopteri sada. Prilikom pripremanja svake od odluke koje smo imali na vladi, jasno su konzultirani stavovi glavnog stožera, zapovjednika grana za sve zadaće misije u kojima sudjeluje u slučaju Hrvatsko ratno zrakoplovstvo i sa onime što u ovom trenutku raspolažemo i s čim ćemo raspolagati. Čim ćemo raspolagati? Znači, opet pričamo o obrambenom stanju. Dakle,